U prilogu Stvaramo dom pogledajte kako smo osmislili dnevnu sobu u sivim tonovima u kojoj će uživati četveročlana obitelj. Stan od 105 kvadrata uređujemo u potpunosti. Danas pratimo uređenje dnevne sobe koja zauzima njih 25. Klijentu su ponuđena tri tlocrtna rješenja. Dva koja imaju veći blagovanski prostor i treći koji osigurava puno veći dnevni prostor. A blagovaonicu nadovezuje na kuhinski dio. Kako su klijenti željeli veliku kutnu sofu, odluka je pala na treće rješenje. Nepravilni tlocrt dnevnog boravka ne ostavlja nam puno mogućnosti. Budući da je s jedne strane otvoren prema kuhinji, a na preostale tri se nalaze izlazi na lođe i prozor, sobu ćemo smjestiti centralno, dok će TV jedinica biti na jedinom zidu bez staklene stijene. Nastavljamo s razradom idejnog rješenja. Klijentima su predložene dvije dosta slične varijante. U oba rješenja baza je svjetla kako su i željeli, s jednom razlikom koja se odnosi na unošenje akcentne boje. Pude roza ili pak žarko narančasta. Krećemo s odabirom namještaja u Meblotradu. Klijenti su zadovoljni predloženim, no ipak žele tamnije nijanse tapeciranog namještaja zbog lakšeg održavanja. Ja sam obišla cijeli salon, tako da sam vidjela što imate. Opremamo jedan dnevni boravak i trebalo bi gotovo sve za taj prostor. Tako da bi voljela vidjeti što još imate kataloški i voljela bi da je sofa modularna i da krenemo od nje u stvari. Da, modularni sofa imamo nešto izloženih u salonu. Veliki dio naručujemo i od Caligarisa imamo isto također puno modela koji isto možemo da po dimenzijama slagati sa velikim izborom štofova. Modela koji nisu na velikim nogicama, znači bliže podu. Da, ovo je zanimljivo. Finalna odluka pala je na sivi materijal za sofu kojom sam morala pridružiti i tepih tamnijih nijansi. Kako su odustali od unošenja bilo koje druge boje, fotelja kao i stolići pratit će sivu paletu tonova. Za to vrijeme uređujemo zidove na koje su decentno postavljene štukature, a isto smo stavili i na strop. Iako još čekamo stolarske radove, stigla je garnitura koja će biti centralni komad namještaja. Malo smo se odmaknuli od idejnog rješenja, prvenstveno izboru modela i boje namještaja. Osim toga spustili smo i visilicu u boji zlata koju smo vizualno povezali ovaj dnevni dio. Od zamišljenog potpuno svjetlog prostora prema želji klijenta pribjegli smo sivim nijansama, no sama ideja ostala je ista. Moderan prostor s prostranim dnevnim boravkom za četveročlanu obitelj stilski je povezan s kuhinskim i blagovanskim dijelom s kojim čini cjelinu. Umjesto uvođenja jedne žarke boje, decentno je kroz detalje provučena zlatna. Ostatak ovog interijera pokazat ćemo vam u prilogu Dizajnerski prostori u nekoj od idućih epizoda.